orilo je zagrebačkom arenom. Znak da je krenula toliko iščekivana groznica. Ona hokejaška, naravno. Tražilo se mjesto više. Svi su željeli dati podršku medvjedima, ali i vidjeti NHL zvijezdu Dustina Jeffrija, kojemu je Medvešćak trebao biti samo usputna postaja dok traje NHL lokaut. No privukao ga je Zagreb do te mjere da je odlučio produžiti svoj boravak. Pa da, ostaću duže nego sam planirao. Sviđa mi se ovdje, grad je super. Odlično se osjećam, moja obitelj isto tako razmišlja. Oduševljeni su Zagrebom i atmosferom koja vlada. Sve o svemu, jednostavno uživam ovdje. Na sve je ponosan predsjednik Gojanović, sve onako kako je zamišljeno na samom startu. Poraz protiv Olimpije nije ih nimalo uspavao. Tek su utakmici protiv Klagenfurta pokazali pravo lice Medveščaka. Završilo je onako kako smo se priželjkivali da budemo prvi. Prvi smo u ligi, Vijena izgubila, tako da na današnji dan kad se general vratili, prekrasno. Evo, sretan sam zbog povijesnog uspjeha da smo evo, u 4 godine popeli se i prvi puta prvi na tablici. Za to je u velikoj mjeri zaslužan Tom Zanoški, kojem očito odgovara zrak u areni. Iz utakmice u utakmicu samo puni mrežu protivnika. Imamo pa klub koji svaku noć neko drugi proradi, tako da to je karakter našeg kluba. Nije jedna linija, ne dva, tri igrača, to su 20 igrača svaku noć se bore. Lijepo vidjeti da smo ovako pokazali karakter poslije loše utakmice u seriju, da smo se ovako vratili. Oduševljenje ne skriva ni trener Marty Raymond. Pokazali smo veliki otpor i to mi se sviđa. Drago mi je da smo se nakon poraza Olimpije vratili, upisali još jednu pobjedu, a samim time zasjeli na prvo mjesto. Pokazali smo da smo dobra ekipa i to daje snage za dalje. Jako sam zadovoljan kako moja ekipa izgleda na ledu. Nadamo se da će Medvjedi danas izgledati još bolje, jer dolazi uvijek zahtjevan protivnik Red Bull iz Salzburga. U Brlogu za sad sve prsti od optimizma.